Pa, ja nisam uvijek, čuo ispočet, ali evo sad. Uvijek ćete imati nekakvu, na zapadu, recimo u NATO-u, nekakav DVD, dakle, dan za važne goste koji će doći posjetiti vježbu. Naravno da vježba nije samo taj jedan dan, ovoga, ali onda dolaze i mediji, dakle, da se prenese, pogotovo kad su u pitanju velike i kompleksne vježbe. Sad, naravno, da se to može koristiti u propagandne svrhe, to se posebno vidi u Srbiji, gdje se jako intenzivno koristi baš u te, za promidžbu, što Vučića, što Vulina, što ovoga, lokalne vojne industrije, gdje se onda utroši enormna količina streljiva, recimo ova zadnja vježba od kad prije mjesec dana, gdje, koja je zapravo trajala otprilike koliko je trajao i taj prikaz za medije. Dakle, naravno da vi ne možete napraviti nekakvu nešto korisno naučiti, pronaći nekakve manjkavosti, izvući lekcije iz nečega što traje manje od dana. Ovoga, govorimo generalno, naravno. Tako da se tu, to je vrlo atraktivno za vidjeti, ljudima je zanimljivo, pogotovo kad se puno puca, kad se koriste samovozni višecijevni lanceri, raketa, tenkovi, avioni, helikopteri, to je jako atraktivno zanimljivo, ljudima je to wow, to je, vidi se ono, nešto se radi, nešto se diže u zrak i naravno da je to onda jedan sadržaj koji je jako popularan za gledanje, da će to svako onda ići potencirati koliko može, s tim da je jedino pitanje da li ćete potencirati na nečemu što i onako provodite kao ozbiljnu vježbu ili ćete nešto napraviti samo zato da bi se pucalo i da bi se dizalo stvari u zrak? Vojne vježbe, mimohodi vojni, imaju svoju svrhu, imaju svoj cilj. Sjetimo se samo kada smo mi pred Oluju napravili mimohod na Jarunu i koju smo poruku poslali srpskom agresoru, odnosno svom onom srpskom življu na području okupiranih područja. Vrlo jasno smo pokazali za što smo spremni i što slijedi. I sasvim sigurno ta jedna psihološka komponenta je dovela do toga da naša akcija i bude sprovedena onako kako je sprovedena. Srbi su odgovorili, okupirani Srbi govorim, su odgovorili onom svojom vojnom paradom pored Knina, Golubića, Vidovdanska. Tako nešto što je bilo u odnosu u usporedbi sa našim mimohodom ne bijedno i jadno, već sramotno. Tad se već vidjelo kakva ih sudbina čeka. Dakle, udarili smo na njihov moral. Da, ne mislim na, ajmo reći, sad govoriš o nekim paradama koje imaju smisla. Mislim da, koliko sam shvatio, na ovim paradama koje nemaju baš nekog smisla. Parade uvijek imaju smisla. Uvijek kao imaju što smisla. Sam rekao, što, evo, Jan je sada rekao za srpsku, ja ću reći sada opet za domaću javnost predstava. Dobro, čini mi se da je njegova više populistički je smisao i glasovi na izborima. Pa da, mislim, ali uvijek imaš... Stvar, da li je, oprosti što te prekidam, ali ovoga, nije isto, znači, ja sam govorio prvenstveno u kontekstu ovih vježbi i njihovog emitiranja. Mimohod je uvijek upravo za dizanje morala, za prezentaciju pred javnosti. Vježbe su druga stvar. Prosti, nastavi. A imaju isto smisao. Sve zavisi kako kada. Aha. Više manje. Nekad imaju za cilj uvježbavanje, nekad za integraciju sa određenim novim sustavima, za ostvarivanje suradnje sa stranim vojskama. Znači, ima sve svoje svrhu. Znači, paradu treba pratiti vježba. Ne pričamo o gej paradi pa da bude gej vježba. Na vezi. Mogu li hrvatske inicijative kao što su Triju mora i Višegradska skupina povući na pravi put? Hvala i do tipkanja. Štio. Višegradska skupina, inicijativa Triju mora. A to je inicijativa stara 200 godina i povezana sa Austro-Ugarskom. To nema više nikakve veze i mislim da sa bojnim, ne sa slabijim angažmanom američke politike, to je postalo